Koliko je to točno hrana u Hrvatskoj skupa, odlučili smo testirati. Otišli smo u šoping u 4 zemlje, Irska, Njemačka, Slovenija i Hrvatska. U Irskoj u trgovinu je otišao Roman, u Njemačkoj Helena, u Sloveniji Petra i mi u Hrvatskoj. Odabrali smo trgovine koje zapravo slove kao najjeftinije i to u svim zemljama, pa idemo vidjeti kakva je situacija u Hrvatskoj i koliko će ispast naša košarica. Osim što smo sve članice Europske unije, ekonomski se ne možemo natjecati, jer u Hrvatskoj se stanje, prisjećaju se bivši nam stanovnici, može slikovito opisati. U Hrvatskoj je bilo da, iz šupljega u prazno, tako reći. Nula s nulom, nekad je minus. Možda je malo bolje ovdje. Imamo isti popis. Zadatak je bio kupiti 10 osnovnih namirnica. Jedini, tako reći, luksuz na popisu bila je kava. Kruh, trebamo kupiti mlijeko. Sada to omiljena jabuka. Tjesteninu smo riješili i piletina nam je tu. Imamo sve, idemo na blagajnu. Ali je, užo. Baš me zanima koliko će ispast u drugim zemljama račun. Namirnice koje smo izabrali su one bez kojih ne može većina kućanstava, one osnovne. S obzirom na bolje životne standarde u zemljama naših sugovornika, očekivali smo da ćemo kao prilično siromašna evropska zemlja pobijediti u ovom natjecanju po najnižim cijenama. Evo ga, račun tu, cijena je 16,88. Potrošili smo 122 kune i 49 lipa. 16,22 eura. Yes. Jeftini ste. Račun je bio 15 eura i 51 cent. Idemo redom da ne bi bilo zabune. Najskuplja po cijenama hrane u našem eksperimentu je Irska, potom Hrvatska, zatim Njemačka, a najjeftinija je Slovenija. Ja sam šokiran, ja sam mislio da će biti barem 20% jeftinije u Hrvatskoj, ali očito... Očito moramo i mi u Hrvatskoj u nečemu biti pri vrhu. Pa Hrvatska već dugo ima cijene europske, a plaće balkanske. Računi nam se razlikuju u nekoliko kuna, ali prosjeci plaća u dvostrukim, trostrukim, pa čak i peterostrukim omjerima. Znači, supruga ima peterostruko veću plaću nego u Hrvatskoj kao obična, znači general nurse ili opća sestra. Iako smo gotovo 9 godina članica Europske unije i dalje smo po svim pokazateljima na dnu svih mogućih statistika rasta i napretka. Jedino u čemu smo blizu prosjeka Europske unije upravo je cijena namirnica. U terminima skupoća cijena hrane i bezalkoholnih pića u Hrvatskoj na razini je 97% prosjeka Europske unije, odnosno svega je 3% niža nego što je prosjek Europske unije. Istovremeno, drugi pokazatelji životnog standarda govore kako zapravo živimo. Gleda se kupovna moć jednog eura u Hrvatskoj u odnosu na svaku zemlju o kojoj pričamo. Vidimo da je životni standard u Hrvatskoj 36% zapravo niži nego što je prosjek Europske unije. Dakle, muku mučimo i to je gotovo nepromijenjeno stanje. Mi se sad čudimo sami sebi kako smo mi preživjeli u Hrvatskoj sa plaćama koje jesu. Doduše, dobro, prije 5 godina možda nije toliko bila hrana skupa kao danas, ali mislim da nije baš ni puno jeftinija bilo. Roman u Irskoj živi sa suprugom i kćeri. On radi u trgovini i žive tako da ne gledaju na svaki cent i od svakog mjesečnog primanja mogu uštedjeti. Režije, recimo, plaća se struja, voda se ne plaća u Irskoj, nema holdinga kao u Zagrebu i takvih nekakvih čuda. Izmišljenih, znači plaća se struja, smeće, jedino što ovdje se plaća, recimo, nekakav oblik nije televizijske pretplate, to se ovdje zove TV license, znači kao dozvola za televiziju. I ona je konkretno 160 eura godišnje. Iako irska kućanstva ne plaćaju vodu, njihovi troškovi života veći su nego kod nas. Eto, tu bar imamo nešto za pohvaliti se. Cijene nekretnina i najma su izrazito visoke, ali Irci i tu pokušavaju svojim građanima olakšati život. Nekretninu u kojoj živimo, kuću recimo, što plaćamo stanarinu, da uzmemo istu tu kuću pod hipoteku, znači kredit platili bi nekakvih 10% jeftinije. Cijena nekretnina i najma je daleko veća i u Njemačkoj, općenito cijena životnih troškova. No također s njihovim plaćama zapravo ne vide račune kao pisma iz pakla. Mi za stan plaćamo nekakav paušal,
u koji su uključeni voda, grijanje, grijanje vode, sva osiguranja za zgradu, usluge osobe koja održava zgradu i još pričuva za stan. I to sve mjesečno izađe oko 220 eura. Dodajmo 40 eura za struju, još toliko za internet i 18 za TV pristojbu. Helena je otišla iz Hrvatske prije 6 godina i to s titulom prvostupnika. Otišla je jer nije vidjela mogućnost napredovanja u domovini. Nažalost, to u Hrvatskoj stvarno nije priznato i to me jako žalosti jer ta država koja mi je u stvari omogućila taj diplomski, preddiplomski, ne smatra njega dovoljno dobrim. A neka druga država ga kompletno prizna i konkretno ja sam završila geodeziju i geoinformatiku i ovdje sam bila kompletni inženjer, a u Hrvatskoj bi bila bachelor nečega i ne bi mogla s tim ništa. Petra u Sloveniji ipak živi više godina nego u domovini. Otišla je tamo na studij i ostala. Mi smo peteročlana obitelj, grijemo se na struju, imamo dva kompjutera kući, imamo perilicu rublja, sušilicu rublja. Dakle, sve što imamo, imamo na struju i taj neki godišnji trošak dođe malo više od 100 eura. Dakle, nekih 800 kuna mjesečno, ako ga raspodijelimo kroz cijelu godinu. Naravno, po zimi više, po ljeti manje. Još k tome dodajmo 60 eura za vodu i odvoz smeća. Govori nam, cijene nekretnina otišle su u nebo i većina mladih u Ljubljani ne može si priuštiti kupnju stana, iako je kamata na stambene kredite do 1,5%. Udar na režijske troškove već su osjetili. I baš u subotu je vlada naznanila da dolaze ti energetski voucheri takozvani, koje dobija 700.000 Slovenaca u iznosu 150 eura. Dakle, dobit će svi umirovljenici čija je penzija niža od 1000 eura, sve velike obitelji koji imaju troje djece ili više i svi oni koji su zapravo socijalno ugroženi. To će dobiti samo jedanput. Trošarine mislim da idu dolje, odnosno vlada ih je zamrznula do travnja. No sa svim tim i dalje žive kudi kamo bolje od Hrvata jer imaju veća primanja. Pa minimalna plaća ugovorena za ovu 2022. godinu iznosi u netu 3750 kuna. Ona je godinu ranije iznosila 3400 kuna. Na drugoj strani podatak recimo za medijalnu plaću za studeni mjesec 2021. kaže da je medijalna plaća iznosila u netu 6149 kuna. No nemaju svi Hrvati takva primanja, pa čak ni ova minimalna od 3700 kuna. Umirovljenici s 2600-2700 kuna mirovine, njihov udio troška hrane se penje na preko 40% u jednom mjesecu i trošak stanovanja preko 30%. I građani su zapravo prisiljeni odricati se na svim drugim područjima, a na kraju krajeva čak i na području hrane, da bi mogli podmirivati redovite troškove koji im dolaze za stanovanje. Jer 70% mjesečnih primanja odlazi na osnovne životne troškove, a poskupljenje tek slijedi. Nama teško da ima pomoći ako se struktura hrvatske ekonomije ne promijeni. Jer, govori nam profesorica, ne stvaramo dodanu vrijednost. Bavimo se gotovo isključivo turizmom. Turizam traje kratko, sve veći dio ekonomije se bazirao na turizam, gdje ja ne mogu reći da mi ostvarujemo loše rezultate, niti loše ekonomske učinke. Međutim, problem je to što to hrvatsku ekonomiju gura i ekspandira svega par mjeseci u godini. Kad bi takve ekonomske učinke u turizmu mogli imati cijelu godinu, naš BDP bi bio znatno veći i bolji. S druge strane, industriju smo još 90-ih uništili i ostavili tako mrtvu. U Hrvatskoj nema poslovnih aktivnosti koje bi omogućile niti veće stope rasta BDP-a, niti veće plaće. U našoj ekonomiji je država ta koja je najveći poslodavac. Imamo ogroman javni sektor. Pa to svakako treba spomenuti, ali znamo da se te plaće financiraju iz svih javnih prihoda koja država ubire. Statistički imamo dosta veliku kupovnu moć, ali to nije od plaća, već zbog većim dijelom sive ekonomije. Kod nas je na crno dio mentaliteta. Prihvaćaju da im je plaća prijavljena na nekakve puno niže iznose. Razliku im neko isplaćuje na crno. Često se dogodi da im tu razliku na crno niti ne isplati, a oni ipak ne prijave svoga poslodavca bojeći se da će ostati i bez toga.
I tako se vrtimo godinama u krug dok rastu cijene, rastu doduše i plaće, ali statistički i životno gledano apsolutno premalo, a uz povećanje cijena životnih troškova još k tome slijedi i uvođenje eura. Petra se toga dobro sjeća. 6 mjeseci su se zapravo te cijene drastično povećale. Trgovci su počeli zaokruživati na gore. Dakle, ako je prije koštao burek 1,5 € i je nakon što su uveli euro odjednom koštao 2 €. Ako je kava koštala 50 centi, je, rekli bi, preko noći bila 70. I to će nam biti uteg i izazov za novčanik. Volio bi se vratiti, nama je plan, biti meni je plan se vratiti, ali tek kad se umirovim. Ako uspoređujem život ovdje, život u Hrvatskoj, mislim da je ovdje bolje. Mislim da je konkretno meni trenutno ovdje bolje. Jer osjetili su na vlastitoj koži što to znači raditi i zaraditi i uštedjeti i ne strahovati hoće li imati s čime skrpati kraj mjeseca. Ne žive na kredit. Uz najave i već neka poskupljenja energenata, vladajućima je krajnji čas da poduzmu konkretne politike i građanima ponude konkretnu pomoć. Ovaj kratki, ali znakoviti eksperiment donio je tek nekoliko kuna razlike po zemljama koje smo uključili. I mahnut ćemo sad rukom, jer što je par kuna? No nije nam ni na diku, ni na ponos, jer za sad jedino europsko što imamo su cijene. Plaće i standard, tuga je to. I to velika.